Danas postoji puno različitih načina na koji roditelj odgaja svoju djecu. Postoji onoliko načina koliko postoji i roditelja, ili još preciznije, postoji onoliko načina koliko postoji i djece. A kada govorimo o vaspitanju djece, u narodu postoje samo dvije vrste djece. Narodski rečeno, postoje vaspitana i nevaspitana djeca. Teško je dati posebnu instrukciju na koji način je ispravno vaspitati svoje dijete, jer svaki roditelj treba sam da istraži psihologiju svog djeteta. Međutim, želim da istaknem 3 veoma bitne stvari za koje smatram da treba svaki roditelj da ulije u svoju djecu. A te 3 stvari su vjera u Boga, ispravno obrazovanje i navika tjelesnog treniranja. Ispravna vjera u Boga će naučiti vaše dijete da spozna istinu i da je razlikuje od neistine. Znaće da razlikuje ispravno od neispravnog. Jer kada se osoba podredi samo jednom Bogu, onda ona automatski prestaje da obožava sva druga lažna božanstva. A svjesni smo da danas postoji veoma puno lažnih božanstava koje ljudi uzimaju za svoga Boga. Jer ukoliko osoba vjeruje i obožava jednog Boga, neće upasti u zamku obožavanja novca, materijalizma, alkohola, raznih pjevačica, fudbalera, fudbalskih klubova i drugih lažnih božanstava. Jer vjerovanjem u jednog istinskog Boga povećavamo sebi samopouzdanje i postajemo karakterne osobe. Drugi savjet je da na našu djecu prenesemo ispravno obrazovanje. A ovdje je jako bitno shvatiti da se pod obrazovanjem ne misli samo da osoba stekne neku diplomu. Jer svjedoci smo da nikada u historiji nismo imali ovolik broj ljudi sa diplomom, a istovremeno nikada nismo imali manji broj obrazovanih ljudi. Obrazovanje je itekako povezano sa ispravnim razumijevanjem školske teorije i ono se drastično razlikuje od bukvalnog učenja te školske teorije. A šta to znači? To znači da vaše dijete trebate naučiti kako da razmišlja, trebate ga naučiti kako da barata informacijama i teorijom koja mu se servira u školi i koja mu se servira u medijima. Jer, nažalost, klasične moderne škole uče djecu samo kako da postanu pokorna sistemu, bez ikakvog racionalnog razmišljanja. Treći savjet je veoma bitan i on je usko povezan sa prethodna 2 savjeta, a to je navika tjelesnog treniranja. Pod tjelesnim treniranjem podrazumijevam da trebate vaše dijete najprije hraniti ispravno od samog početka. A to znači da majka po mogućnosti doji svoje dijete do 2. godine njegovog života. Naravno, slatkiši ne dolaze u obzir, ali je veoma bitno da dijete unosi zdrave šećere iz voća i drugih zdravih svježih namirnica. A od kada dijete prohoda, veoma je bitno da stiče samopouzdanje u svoju fizičku sposobnost. Te zato ne trebate stalno trčati za njim i paziti ga da ne padne na pod. Jer znajte da dijete svaki put kada padne, ustaće još jače i još sposobnije. Zato pustite dijete da ide uz i niz stepenice, da se samo penje uz tobogan, da se penje na drvo, da vozi biciklo. A kako dijete bude raslo, otvorite mu apetit sa bavljenjem nekim sportom. Naravno, ne mora to biti neki sportski klub,
ali obavezno redovno šetanje kroz šumu sa djetetom. To je upravo ono što vašem djetetu treba i to će vas najviše zbližiti sa vašim djetetom. Dakle, ispravno vjerovanje u Boga, ispravno obrazovanje i ispravno zdravo tijelo je ono što ste dužni prenijeti vašem djetetu. A ukoliko propustite bilo šta od ovoga, znajte, učinit ćete nepravdu svom djetetu, koja ga definitivno može koštati i kočiti tokom čitavog života. E pa, dragi roditelji, na vama je da odlučite. Sretno!